I nakon što ste čuli najveći dio naših laureata, dobitnika pojedinačnih i ekipnih nagrada za 2021. godinu, kada je Sportski savez Grada Zagreba u pitanju, kada ste čuli gradonačelnika Grada Zagreba, Tomislava Tomaševića, koji, a moramo priznati, drži kurs, recimo to tako, i prije kampanje i poslije kampanje, i dalje drži tu tezu da Sport Grada Zagreba će imati prije svega pravog partnera u ljudima koji vode Grad Zagreb, njega osobno i ured gradonačelnika. Ali na toj jednoj, recimo, poveznici, u toj sinergiji mora biti razumijevanja. A razumijevanja ima zahvaljujući sjajnim ljudima koji već dugo godina rade i stvaraju, kreiraju dobre stvari oko Sportskog saveza Grada Zagreba. Jedan od njih je i naša vrhunska pravnica i gošća Suzana Šop. Suzana, dugo se godina znamo, pratimo rad, pratili smo rad i prije Sportskog saveza Grada Zagreba, ali nekako nam se učinilo da je ove godine baš bilo posebno, pa je vrlo jednostavno razlog. Novi gradonačelnik, novi ljudi, nove ideje, novi zahtjevi, a ljudi se nekako uljuškaju u nekim standardima, recimo to tako, koji su navikli svih ovih godina. Zahvaljujući tebi, ja bih rekao da su ti mostovi onako elegantno postavljeni i odnosi prema Gradu Zagrebu, odnosno gradonačelniku. Hvala što ste došli večeras ovdje. Grad Zagreb je danas pokazao da ima velike i plemenite sportaše. Od srca čestitam svima onima koji su danas bili ovdje, koji su primili nagrade i priznanja, ali isto tako htjela bih spomenuti i one sportaše i sportašice koji večeras nisu primili nagrade i priznanja, ali koji itekako svojim radom, zalaganjem, entuzijazmom i sportskim duhom promiču ovaj grad, svoj sport i našu domovinu Hrvatsku. Ja se nadam i vjerujem da će ova pandemija doći k svome kraju i da će se sportaši vratiti svojim natjecanjima, s trenažnim procesima i svojim sportskim pripremama u punom smislu te riječi. Sport je djelatnost od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku, a ja kao pravnica mogu reći da sport ima i zaslužuje takav ustavno-pravni karakter, odnosno tretman, recimo tako. Što se tiče proračuna Grada Zagreba za 2022. godinu, to je ono što zanima naše gledatelje. Da, on je u bitnom umanjen. Radi se o smanjenju za otprilike 20 milijuna kuna u odnosu na ovu 2021. godinu, a kad govorimo o protekle godine, tu kad gledamo kumulativno, radi se i o smanjenju otprilike 50 milijuna kuna, što je dosta veliko smanjenje za proračun Grada Zagreba za izdvajanja za sport. Međutim, evo, kao što je gradonačelnik rekao danas, mi smo održali jučer sastanak u uredu gradonačelnika gdje su primljeni mi ispred Sportskog saveza Grada Zagreba na čelu sa našim predsjednikom Šafranićem. Tu je bio dopredsjednik Jakopović i ja kao vršiteljica dužnosti glavnog tajnika. U uredu gradonačelnika bilo su vrlo srdačni, konstruktivan je bio razgovor i sastanak. To je i naglasio gradonačelnik da je bilo vrlo konstruktivno. Da, proračun sporta Grada Zagreba je smanjen, ali postoji ta nekakva energija u dobrom smjeru. Da u sljedećoj godini se to malo... I ja vjerujem da ćemo mi ispred Sportskog saveza Grada Zagreba ići na tom tragu, da ćemo uspjeti ostvariti ciljeve koji su postavljeni pred nas na dobrobit sporta, sportaša ovoga grada i u konačnici cijelog sporta Republike Hrvatske, jer kao što je rekao gradonačelnik, sport Grada Zagreba i sam pokretač sporta cijele Republike Hrvatske. Pred nas su postavljene nekakve nove smjernice, nove upute, nova vizija sporta ovoga grada, kako i znamo na čelu sa gradonačelnikom Tomaševićem. Međutim, on je istaknuo da će grad i gradonačelnik i on kao gradonačelnik biti nama suport u daljem financiranju, ali mi moramo se držati svih onih načela koja opravdavaju financiranje sporta, koja se tiču jasno postavljenih kriterija vezano uz financiranje sporta Grada Zagreba i svih programa koji ulaze u program javnih potreba sporta Grada Zagreba s jasno postavljenim kriterijima unutar tih programa i svih propisa koji se odnose na sufinanciranje, odnosno financiranje programa i u konačnici sporta Grada Zagreba. Ja vjerujem... Mogu li ja to nekako našim gledateljima izvan pravnih okvira kazati da se u stvari baš u ovom trenutku kada je osjetljiv period, ne samo za sport, nego za općenito cjelokupno društvo Hrvatske, Europe, svijeta, da se zaista svaka kuna stvarno potroši na pravi mogući način, da nema nešto ispod žita i nekakvih dogovora. Sve ono što po programu javnih potreba svaki savez klub treba dobiti, on će dobiti, ali mora biti opravdano
iza svega? Da. Mi moramo, mi od nas kao sportske zajednice ovoga grada se očekuje da se jasno, pošteno, transparentno, ekonomično, funkcionalno i da ne nabram sve ostale načela i smjernice u financiranju sporta, poštuje proračunski novac. Kad kažem poštuje, tu se misli na to da svaka kuna koja dolazi u Sportski savez grada Zagreba mora biti raspoređena po jasno utvrđenim kriterijima, mora biti točno namjenski za određenu svrhu i ciljeve za koje, za koje se taj novac daje i isto tako da se onda opravdava sa svim priloženim računima i pravda sukladno zakonskim i podzakonskim aktima. Da, uvijek je bilo sad, ono, nakon što je gradonačelnik Tomašević zasjeo na klupu, pa i mi u emisiji smo htjeli čuti, u stvari stalno težimo da čujemo prave odgovore upravo zbog sporta i sportaša, ali ja bih nekako ovako rezimirao, oni koji rade po pravilima službe, kažemo to tako, i po zakonima i koji se drže nekakvih regula i smjernica onih baznih, da stvarno namjenski novac dođe do krajnjih korisnika, da ne treba uopće strahovati. I još jedna stvar koju moram naglasiti, Suzana Šop je trenutno obnašateljica funkcije glavne tajnice Sportskog saveza grada Zagreba, koji će u nekom, vjerujem, u skorom vremenskom periodu iznjediti neko novo ime na toj čelnoj funkciji, ali nije tajna da ljudi u gradu Zagrebu jako drže do tog mišljenja. To smo imali prilike vidjeti na ovom svečanosti. Pa dobro, ja sam preuzela dužnost prije mjesec i pol dana spletom okolnosti, ali želim se vratiti u svoje pravo, želim i dalje biti na svojoj poziciji koju sam do sad obnašala, to je pozicija pomoćnice glavnog tajnika za pravne poslove. Ja volim pravo, evo i završavam doktorat pravnih znanosti i vidjet ćemo u kojem smjeru ću se dalje razvijati. Ono što sam ja pokušala je pomoć predsjedniku, novom vodstvu, novom upravnom odboru. Ja se njima zahvaljujem na suradnji, na tome što su prepoznali moj rad kroz sve ove godine, jer ja sam tamo od početaka tog saveza i evo. Ali ostaješ u sportu. Da, nadam se. To je najvažnije. Suzana, hvala ti lijepa i... Evo, ja bih iskoristila ovu priliku da čestitam svima vama Božić, nadolazeće blagdane i da vam zaželim uspješnu, sretnu i sportskim duhom i entuzijazmom sretnu novu 2022. godinu. Kao da nas je papa dotaknuo svojim riječima. Mirni ulazimo u 2022. Sigurno da sport grada Zagreba će disati punim plućima kao i do sada, ma ko bio na njegovom čelu, trenutno ga vodi Tomislav Tomašević. Hvala ti. Hvala vama. Razgovarati sa Vjekom Šafranićem uvijek je iznimna čast, sve smo Mikrosport nedjeljom odradili jednu pravu plejadu razgovora kad je trebalo naglasiti, usmjeriti pažnju prema sportu grada Zagreba koji je doživio velike promjene. Doživio velike promjene kako u Sportskom savezu samome, tako i u samom vrhu čelnih ljudi grada Zagreba, na mjestu gradonačelnika. Sve to trebalo nekako, onako, ja bih kazao, ko dečko i cura kad prvi put izlaze vani, pa bo, kako si, da se malo, onako kažemo, sportski opipaju, opipa puls. Na ovoj svečanosti vidimo, pa i predsjednik Republike, a bogme i gradonačelnik, imali smo ga prilike čuti, dosta pozitivno govore o sportu, izjašnjavaju se barem tako na takav način, pružili ste ruku, oni su pružili ruku, meni se to sve nekako čini dobro, da je to dobra platforma za onaj most na rijeci Kvaj za 2022. godinu. Slažite se? Potpuno. Jučer smo mi imali sastanak sa gradonačelnikom i tu smo neke stvari dotaknuli gdje su nam ciljevi zajednički. I to je bit svega toga. Jer gradonačelnik isto gleda normalno da treba se trošiti transparentno novac i tu druge nema. I ja sam na toj liniji. Meni, ja sam rekao prvo, meni to nije trebalo, međutim volim sport. A mnogi ljudi žive od sporta i tu je velika razlika između mene i takvih ljudi. Ja se držim zakonskih propisa, statuta, kriterija da se transparentno troši. Međutim, ja sam jučer to rekao, mi trebamo napraviti kompletnu analizu Sportskog saveza grada Zagreba da bi donijeli kriterije i promijeniti statut, jer to je zastarilo. Ja mogu to tumačiti da i najlošiji kriteriji su bolji nego nikakvi, ali mi možemo puno bolje. Samo za to treba vremena. Mi smo program, plan i program za iduću godinu
jednostavno taj plan i program se prepisivao i svake godine, samo su se datumi menjali. To je zastarilo, ali mi nismo imali vremena dovoljno da ga jednostavno kompletno ga treba menjati. Jasno. A za to treba vremena. Ali morate, da sad ne ulazimo, jer su takva vremena blagdanska, ljudi nas, ja bih rekao, slušaju na pola uha. Ali od predsjednika Saveza samo očekuju, znate ono, kad te papa dotakne. Znam. Je li mogu naši sportaši se nadati, nakon riječi koje smo čuli, u 2022. godini, da za one prave sportske akcije za koje je novac i namijenjen, da ljudi mogu biti mirni? Ja mislim da mogu. Po svemu tome što smo jučer imali na sastanku, i ja gradonačelniku sam jučer rekao, gradonačelnike, ja sam tužan i žalostan ako sutra nećete biti na proglašenju sportaša grada Zagreba. Reku, to su naši dečki, to su vaši dečki. Dolazi predsjednik. Veli, sve ću učiniti da dođem. Prva bila varijanta da ne bi došao. I onda, evo, vidjeli ste ga danas. Moram reći da sam puno proglašenja vidio sportskog saveza, ne svih, a posebno sportskog saveza grada Zagreba. Lijepo je bilo na jednom mjestu vidjeti predsjednika Milanovića, gradonačelnika, pa ja bih rekao pravu svitu elitu i svi onako unisono pušu isti rok kad je sport u pitanju, to mi se sviđa. I to je najbitnije. I bitno je to da poslije, meni je žao što predsjednik je morao prije otići, jer se mi znamo dugi niz godina od prije. Prema tome, ne znam kad je bio predsjednik na proglašenju, bilo koji. Prva stvar, treba poštovati instituciju. A druga stvar, vi ste vidjeli u sportu, ste isto godinama, ko je tu sve od sportaša bio. Da Sportski savez grada Zagreba, odnosno zagrebački sport, ono što sam ja i u uvodu rekao, je pokretač ne u Hrvatskoj, nego i šire od toga. I tu treba on ostati. Vijeko, krenulo je, ja bih rekao, bojažljivo, sa strahom, nastavilo se sa malim otvaranjima, čini mi se da sad je tu već karte onako lijepo posložene, jasno na stolu. Ja vam srca, evo, programske ekipe Sporta nedjeljom, želim puno one pozitivne energije koje imate u sebi, a koju ste mislili sad ostaviti u mirovini, onako, još mi vas trebamo. Budite tu i u 2022. godini da se ovako veselimo ko na ovoj proslavi. Pa ja mislim da i hoćemo, ali promjena mora biti na bolje. Pa, a mi ćemo sve to pratiti. Hvala lijepa. Mislim da smo s ovime i zaokružili priču cijelu. Sa predsjednikom stavi točku na i. Ja pretpostavljam da želite poručiti, evo za kraj, neka ipak bude predsjednikova zadnja, svim sportašima. Za pa želim svim sportašima i sportašicama i svim građanima grada Zagreba pa i šire čestit Božić i sretnu novu godinu, da bude što uspješnije i što zdravije za sve, da sportaši imaju manje povreda i da su u fit formi. A onda sigurno sljedeće godine kad bude pandemija prođe, veliki prostor će biti malo namijenjen svima i bit ćemo svi malo relaksiraniji. Ali ono što je najvažnije, imamo ljude na pravom mjestu, pa je zanadati se da 2022. će biti ona prava godina, još bolja od ove. Hvala lijepa na razgovoru i to je što se tiče ove priče Sportskog saveza.